Hokejaši Medveščaka pišu najbolju najavu za siječanjsku ledenu groznicu u areni. Medvjedi su u 5 susreta u posljednja 2 tjedna upisali isto toliko pobjeda, što ih je dovelo na visoko drugo mjesto u poretku. Poraz od Graca, koji je prekinuo niz od 7 pobjeda, nije previše omeo Zagrepčane u njihovom pohodu po Ebelu. Već u prvoj sljedećoj utakmici Medveščak je u gostima s uvjerljivih 5:0 porazio Jesenice. U svom drugom posjetu Češkoj Medvjedi su s 5:1 uzvratili Orlovima za svoj najteži poraz u ovoj sezoni. Povratak u Dom sportova nakon trotjednog izbivanja Zagrepčani su proslavili pobjedom od 5:4 nad Lincom. Poslije prave drame u kojoj se Medveščak vratio iz ponora, bodovi su osvojeni u raspucavanju. Da prošlomjesečna pobjeda u Celovcu nije bila slučajna, Medvjedi su dokazali u svom drugom nastupu u glavnom gradu Koruške, kada su domaći Kac pregazili s 5:1. Sjajan niz zagrebački ledeni junaci nastavili su protiv Vijene, koju su savladali s 3:1. U Slo hokej ligi Mladost nastavlja borbu za što bolje mjesto u doigravanju. Od prošlog pregleda mladostaši su odigrali 4 utakmice. U zaostaloj utakmici 10. kola Olimpija je s čak 3 igrača iz Ebela odnijela bodove iz Doma sportova pobjedom od 4:3. Mamuti su uzvratili 3 dana kasnije, kad su u Ljubljani slavili pobjedu boljim izvođenjem kaznenih udaraca rezultatom 5:4. Dobru igru Zagrepčani su pružili i protiv vodećeg Maribora, u čijoj su dvorani poraženi s 5:3. U susretu bitnom za poredak, Mladost je sigurnom igrom nadmašila Bled s 8:4 i uspjela se na 6. mjesto, kojeg valja i zadržati ako se želi izbjeći Maribor i Partizan u četvrtfinalu doigravanja. Hrvatski seniori odigrali su 2 prvenstvena kola. Vodeća Mladost je u produžetku svladala Medveščak s 5:4, dok je protiv Zagreba bila uvjerljivija rezultatom 9:1. Medveščak je s bodom protiv Mladosti i pobjedom nad Siskom od 11:1 zasjeo na drugo mjesto, a Zagreb je jedini uspjeh zabilježio protiv Siska s visokih 12:2. Kod juniora Medveščak se s 2 uzastopne pobjede približio vodećem Zagrebu na samo 4 boda i zadržao neizvjesnost u borbi za prvo mjesto. Medvjedi su prvo pobijedili Zagrebaše sa 6:3, a potom su savladali i Mladost rezultatom 5:2. Zagreb je pobjedom nad prvim pratiteljem Medveščakom praktički osigurao mjesto broj 1 u doigravanju. U jedinoj utakmici prvenstva mlađih juniora, odigranoj u proteklom razdoblju, Veprovi su s 4:2 osvojili nova 3 boda. Kadeti Medveščaka ni poslije 4 odigrane utakmice nisu uspjeli osvojiti prvi bod. Zagreb je bio bolji rezultatom 5:0, a trenutačno vodeća Mladost izborila je pobjedu od 4:0. Mlađi kadeti su malo usporili sa svojim prvenstvom, pa su odigrane samo 2 utakmice. U skupini A Medveščak nastavlja svoju dominaciju. U dvoboju protiv Zagreba pobijedili su s 8:3 i zadržali prvo mjesto bez izgubljenog boda. Druga momčad Zagreba došla je do prve pobjede, savladavši drugu momčad Mladosti s uvjerljivih 6:1.